Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Grad Solin bilježi rast turističkog prometa i ove godine. Međutim, kako bi se to održalo, a na zadovoljstvo lokalnog stanovništva, potrebno je ulagati u razvoj infrastrukture. Upravo u Solinu zato nema straha, budući se osmišljavaju novi projekti, a dio njih će se financirati i novcem iz Europske unije. Zahvaljujući europskim fondovima, mogućnosti za razvoj kako Solina, tako i drugih gradova i sredina u Republici Hrvatskoj su velike. Potrebno je samo imati dobro izrađen i osmišljen projekt. Toga u Solinu zasigurno ne nedostaje. Trenutačno je u provedbi projekt imena Integrirani program Salona, kojeg grad Solin provodi zajedno s Arheološkim muzejem u Splitu, koji je ujedno i nositelj koji upravlja arheološkim lokalitetom Salona i Splitsko-dalmatinskom županijom. Dakle, mi smo u fazi izrade tehničke dokumentacije za uređenje arheološkog parka, za uređenje pojedinih lokaliteta i komunikacija kroz Salonu. Dakle, to podrazumijeva u ovoj fazi isključivo izradu tehničke dokumentacije. Dakle, ne podrazumijeva nikakve intervencije, radove, infrastrukturu. Projekt je vrijedan više od 5 milijuna kuna i grad Solin trenutačno priprema nabavu za dakle, projekt uređenja poljskih putova po Saloni koji su u vlasništvu grada Solina i koji će služiti kao glavna, prije svega, pješačka, naravno pješačka komunikacija kroz sami arheološki park. Grad Solin također je trenutačno u provedbi još jednog europskog projekta koji se financira kroz program prekogranične suradnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Projekt je počeo 1.7. i što se tiče infrastrukture, uredit će se izletište na izvoru rijeke Jadro. Dakle, ovo je prva faza. Vrijednost radova s opremanjem će biti oko 1 milijun kuna i ona će se dogoditi već iduće proljeće. A sad, dodatno, dakle, projekt uključuje edukacije za dionike u turizmu na području grada Solina i Splitsko-dalmatinske županije, jer smo svi svjesni da se propisi i uvjeti tržišta je jako dinamično, to se brzo mijenja, a postoje dodatno i prilike za financiranje kroz bespovratna sredstva i zapravo uvijek kad provodimo projekte i kad ih pišemo razmišljamo o tome da kombiniramo i infrastrukturu i edukaciju, odnosno takozvane soft aktivnosti, jer jedno bez drugog naprosto ne ide. Što se tiče same rijeke Jadro, ove godine prijavljen je i projekt uređenja cijelog izletišta. Ovo što sam malo prije spomenula je zapravo prvi dio, ovaj koji se provodi prema pravilniku jednostavnim građevinama i radovima. Taj projekt nam je vrijedan više od 24 milijuna kuna. Na njemu su partneri turistička zajednica grada Solina, te također javna ustanova More i Krš. Dakle, zaista jako dobro surađujemo na ovoj lokalnoj i regionalnoj razini. I evo, očekujemo rezultate tog projekta gdje bismo zapravo kompletno transformirali, uredili područje izvora i time zapravo poboljšali uvjete zaštite same prirode, jer znamo da je tamo ihtiološki rezervat Solinske mekousne pastrve. Trenutačno posjetiteljska infrastruktura se može nazvati sve samo neadekvatnom i zapravo nam je cilj da to postane onako najbolje izletište u široj okolici. Cilj pri izradi i financiranju ovih projekata je iskoristiti što više bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije. Što se tiče izrade tehničke dokumentacije za program Salona, to su strukturni fondovi, također dakle, projekt uređenja, ovaj veliki projekt uređenja izletišta na Jadru je također prijavljen na strukturne fondove. Što se tiče projekta Retour, o kojem sam pričala, prva faza, dakle uređenja izletišta na rijeci Jadro, to je također program prekogranične suradnje koji se financira iz europskih fondova i svi naši uvjeti su otprilike, dakle na strukturnim fondovima vam je 80% financiranje Europske unije, odnosno bespovratna sredstva, 20% našeg sufinanciranja, dok na programima prekogranične i transnacionalne suradnje znamo imati još malo bolje uvjete, recimo 85% bespovratna sredstva i 15% sredstva korisnika. Nema sumnje kako će, ako dođe do realizacije ovih zamišljenih projekata, grad Solin privlačiti još veći broj posjetitelja, a bit će i ugodniji za život lokalnog stanovništva. U Zadru je održana komemoracija Dušanu Kučini, prvom zadarskom gradonačelniku u samostalnoj Hrvatskoj, koji je preminuo krajem srpnja. Kučina je gradonačelničku dužnost volonterski obnašao od proljeća 1993. godine do jeseni 1994. Na mjestu gradonačelnika naslijedio ga je Božidar Kalmeta, koji je tu funkciju zadržao narednih 10 godina. Rođen 7. rujna 1934. godine na otoku Pašmanu, Kučina je obrazovni put započeo na rodnom otoku da bi ga nastavio u Zadarskoj gimnaziji.
Diplomirao je, a potom i magistrirao pomorsko pravo, koje je kasnije predavao na Višoj pomorskoj školi sveučilišta u Splitu u njegovoj zadarskoj ispostavi. Još je od malih nogu pokazivao snažne domoljubne osjećaje, a politikom se počeo baviti kako bi pomogao ljudima. Duško Lučin je bio prvi gradonačelnik grada Zadara u neovisnoj demokraciji u Hrvatskoj. Prije njega su bila dva predsjednika skupštine općine, ali od 1993. godine se ustroj hrvatski se promijenio, tako da smo dobili županije, gradovi i općine i u tom smislu on bio prvi gradonačelnik grada Zadara. Kučina je bio treći čovjek na čelu Zadra od osamostaljenja Republike Hrvatske nakon Ive Livljanića i Živka Kolege, koji su tu funkciju obnašali kao predsjednici zajednice općina Zadar. Nakon izbora održanih početkom 1993. godine, izabran je za prvog zadarskog gradonačelnika, a na funkciju je stupio u travnju iste godine. To su bila naravno vremena nakon akcije Maslenica, puno onih problema i ratnih razaranja i šteta i svega onog što je tada bilo i Duško Kučina se tu uhvatio tog posla objeručke s puno entuzijazma i s puno strasti. Kučina je stao na čelo grada prepunog ratnih rana u uvjetima povremenih restrikcija vode i problema s opskrbom električnom energijom, dok je u njemu stanovao ogroman broj izbjeglica. Volio je pomagati ljudima, te se, kako je aktualni gradonačelnik Branko Dukić istaknuo, odlikovao mudrošću, hrabrošću, odlučnošću, ali i humanošću i požrtvovnošću. U teškim uvjetima bazirao se na obnovu i razvoju gospodarstva, a bio je posebno zainteresiran za kulturu i kulturnu baštinu. Oduvijek je bio čovjek principa i načela u svijetu punom kompromisa, a nije krio da mu je puk osjetno draži od društvenih i političkih elita. Volio je Zadar, volio je ljude, volio je obične ljude, nije patio od elita, ni gospodarskih, ni političkih. Bio je beskompromisan, držao svojih načela i principa. I eto, šteta je jedino što duže nije bio na mjestu gradonačelnika, nego nekih 18 mjeseci, nakon čega je otišao i vratio se svom poslu. Na mjestu zadarskog gradonačelnika naslijedio ga je upravo Božidar Kalmeta, koji je na čelu grada ostao narednih 10 godina i nastavio, kako je sam rekao, kontinuitet politika koje su rezultirale razvojem grada nakon ratnih stradanja. Dušan Kučina je čitav svoj život stavljao snažan naglasak na ljubav prema Republici Hrvatskoj, te će u povijesti grada Zadra ostati upamćen ne samo kao prva osoba koja je obnašala funkciju njegova gradonačelnika, već i kao jedan od najistinskijih zadarskih domoljuba. Ja znam ono, dok sam s njim radio, njegove stavove oko domoljublja, oko zaštite hrvatskih nacionalnih interesa, oko svega onoga što je naravno i danas aktualno, a iz priča sam čuo naravno još iz njegovih gimnazijskih dana da je bio uvijek okrenut ljudima, okrenut Hrvatskoj, želio je uvijek, priželjkivao kao mnogi naravno hrvatski domoljubi neovisnu demokratsku Hrvatsku, eto na kraju je doživio i na kraju je bio njen gradonačelnik jednog njenog grada. Grad Zadar je u suradnji sa Zmajskim stolom u Zadru, Družbe braća Hrvatskog zmaja, ovom komemoracijom odao službenu počast jednom od prvih ljudi na čelu grada, istinskom domoljubu i prvenstveno velikom čovjeku. Kako se Split profilira u svjetski priznati sveučilišni grad samo još jednom potvrdila i ljetna škola sveučilišta u Splitu, koja je na usavršavanje u različitim znanstvenim područjima u gradu okupila 100 studenata iz svih krajeva svijeta. Ljetne škole su posebni programi koje sveučilište u Splitu organizira u svrhu edukacije, rekreacije i odmora u Splitu. Na programe ljetne škole koji se održavaju od 4. do 9. rujna prijavilo se 114 polaznika iz 10 zemalja. Domaćini studijskih programa su sveučilišni odjel za stručne studije, Prirodoslovno-matematički fakultet, Umjetnička akademija, Fakultet građevinarstva, arhitekture i geodezije i Fakultet elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje. Ovakav koncept škole zapravo zamišljen kao niz modula u kojima bi se ti naši polaznici educirali, i to je to razina otprilike za doktorante ili studente pred kraj diplomskog studija, to je ovaj znanstveni dio modula, a ovaj drugi bi bio profesionalni dio modula, to je za završene ljude sa fakultetima koji onda idu na dodatne edukacije i usavršavanje. Najveći broj polaznika, čak njih 56, odlučilo se za programe koji su u ponudi Fakulteta građevinarstva, arhitekture i geodezije. Veliki interes stranaca je za rekonstrukciju povijesnih građevina, dakle u konstruktorskom smislu, to vam je dio koji je vezan za
studij građevinarstva i jednako tako analiza u arhitektonskom smislu opet na istom tom modulu. Evo recimo meni je to bilo jako zanimljivo, dakle ljudi su prepoznali tu našu kulturnu baštinu i to bi trebali što više i njegovati i cijeniti. Programi ljetne škole Sveučilišta u Splitu imaju visoku razinu kvalitete. Kako je to jedan program koji je zapravo prošao cijeli postupak akreditacije kao i studijski programi, on morao imati određeni i broj sati, počinje dakle u 9, svaki dan traje najmanje do 15 sati, a neki moduli do 18 sati i onda završava petak kada će svi naši polaznici imati završne prezentacije onoga što su tijekom tih 5 dana radili. Evo, to je možda najzanimljiviji dio i na kraju navečer u 18.30 će, vjerujem, svi dobiti potvrdu da su uspješno napravili svoj posao i to će biti završna svečanost ove ljetne škole. Učenje se temelji na praktičnim primjerima i posjetima tvrtkama, a sve to uz zanimljiva predavanja stranih i domaćih predavača. Ove godine ljetna škola ugostila je predavače s američkog sveučilišta Penn State i njemačkog sveučilišta Coburg. Dio programa su i zanimljivi tečajevi, radionice i tribine raznolike tematike. Točno se mora zadovoljiti određena razina koja je definirana hrvatskim kvalifikacijskim okvirom, odnosno europskim, i onda se te teme razrade, te teme prolaze akreditacijski postupak, prolaze određenu recenziju i tek nakon cijelog tog postupka oni postaju dio ove ljetne škole. To je točno definiran program, dakle isto kao mini studijski program koji vi napravite za jedan fakultet. Najbitniji dio za organizacijski odbor ljetne škole su dojmovi polaznika. Oni su bili iznimno zadovoljni, nevjerojatno je koliko se to kasnije proširilo na njihov način, a to su raznim društvenim mrežama i evo ove godine se to osjetilo i u broju polaznika i ja se iskreno nadam da je upravo kvalitet tu presudio. Cilj ljetne škole je omogućiti studentima i mladim stručnjacima iz raznih zemalja da steknu iskustvo multikulturalnog i interdisciplinarnog učenja na jednom od ponuđenih programa te mogućnost uspostavljanja suradnje s ostalim polaznicima i predavačima. Vjerujem da je ovo polazna osnova za to, vjerujem da je ovo mjesto gdje će se i naši profesori naučiti što je moguće više raditi na takav način, a s druge strane i da ćemo se svi lakše povezivati, da će se primijeniti interdisciplinarnost u znanosti i da će sve skupa biti dobra platforma, jer ono što sam uvijek naglašavala, ovo nije turizam, ovo nisu djeca, ovo su u pravilu vrlo ozbiljni ljudi koji točno znaju što žele tu naučiti i taj studijski program mora biti jako kvalitetan i dobar da bismo mi mogli privući tako veliki broj ljudi. Unapređivanje i stjecanje znanja te sklapanje novih prijateljstava su ono što čine bit ove ljetne škole. U organizaciji udruge Kronaves iz Splita i grada Staroga grada sredinom rujna održat će se drugi hrvatski festival Brodova, mora i mornara Dani u Vali Stari grad 2017. Tko će se ove godine okupiti u Hvarskom gradu starijem od 2400 godina, zna Hrvoje Šibenik. U potrazi za mogućnostima utemeljenja hrvatske varijante poznatih europskih maritimnih festivala, udruga Kronaves je dugo tražila na prostoru hrvatskog Jadrana adekvatni akvatorij za provođenje te ideje. Na našem modrom Jadranu, u 2400 godina starom gradu, u fantastičnoj vali jednog od četiri najljepša otoka svijeta, otoku Hvaru, osmislili su i organizirali Hrvatski festival brodova, mora i mornara, koji je zamišljen da s vremenom u budućnosti postane značajna turistička, kulturna i nautička predstava u ovom dijelu Europe. To je jedan svojevrsni nastavak proslave 2400 godina staroga grada. U goste kao sudionici festivala dolazi preko 80 tradicijskih brodova od Rovinja do Neretve. Očekujemo negdje oko 500 sudionika na programu koji će se odvijati i na kopnu i na moru. Dakle, jedan bogati kulturni događaj koji već vidimo polako po informacijama koje dobijamo poprima aspekt jedne svojevrsne turističke atrakcije. Pored posebno osmišljenog programa plovidbe, revijalnog i natjecateljskog karaktera, znanstvenih skupova i kulturnih događanja, zabavnih programa i predstavljanja hrvatske maritimne kulture, Stari grad će tijekom festivala i ove godine biti u središtu pozornosti hrvatskih i europskih maritimnih stručnjaka i zaljubljenika u more i brodove. Najviše nam brodova dolazi sa otoka Murtera i naravno domaćina sa Hvara iz Vrbovske i grada Hvara.
Iz inozemstva dolazi 5 brodova sa jezera Lago Maggiore, udruga Vele d'Epoca Verbano. A jedan dio festivalskog prostora zauzeti će i festivalsko selo 20+. Ko su oni? To su 4 udruge iz Hrvatske koje ove godine slave jedan značajni jubilej. Udruga Latinsko Idro iz Murtera slavi 20. obljetnicu Latinskog Idra, manifestacije. Neretvani su ove godine obilježili 20. maraton lađa. Udruga iz Krka 20 godina krčkih jedara i udruga Arsheleutika iz Komiže 20 godina od porinuća famozne svima dobro nama znane Falkuše. Upravo zbog sudjelovanja inozemnih posada i sudionika na ovogodišnjim danima u Vali, ove godine sam festival ujedno i međunarodni, kako mu i priliči, jer upravo na malenom, ali sasvim posebnom dijelu europskog kontinenta, unutar granica koje nenametljivo leže na karti svijeta, Hrvatska krije veličanstveno kulturno-povijesno nasljeđe, pa tako i ono maritimno, pomorsko. Čuvene civilizacije i brojni osvajači stoljećima su pokušavali otrgnuti i iskoristiti dio tog malenog carstva ljepota, a zapravo su utisnuli neizbrisive i znamenite tragove sučeljavanja koji danas čine dio raskošne kulture isprepletene s tradicijskim običajima koji se s ponosom prenose na nove generacije. Brodovi sudionici dolaze u četvrtak 14.9. i očekujemo ih od jutra do večeri da uplove u starogradsku luku. Sutradan je predviđena jedna regata, veslačka regata, gdje će sudjelovati veslači Komiški gundula, a i jedna regata gdje će veslati i svi ostali tradicionalni brodovi, odnosno njihove posade. Subota ujutro je rezervirana kad je u pitanju pomorski program za jedriličarsku regatu, a sve to skupa bit će upotpunjeno noćnim paradama brodova koje smo nazvali Ples jedra i svjetla, gdje će čitava tradicijska hrvatska flota uvečer u 22 sata paradirati i, kako mi ono kažemo, zaplesati starogradskom valom uz svjetlosne efekte i glazbenu kulisu. Drugi po redu festival Dani u Vali, Stari grad, održat će se od 14. do 17. rujna, a na njemu će se predstaviti i prezentirati hrvatsku maritimnu kulturu i baštinu sa 100 povijesnih hrvatskih brodova u moru, primorskim maritimnim selom na rivi te zabavnim kulturnim programima tijekom četverodnevnog trajanja festivala. U Zadru je predstavljena knjiga Drage Marića i Vjeke Surača Foto Vjeko o životu i radu poznatog zadarskog fotografa. Riječ je o urbanoj legendi koja je na pragu 9. desetljeća neumorno njeguje ljubav prema fotografiji. Osim unikatnog i zanimljivog životnog puta kojeg je fotograf prošao, knjiga se bavi sa povješću kao i mnogim slavnim ličnostima grada Zadra. Suautor knjige Drago Marić istaknuo je brojne kvalitete Vjekoslava Surača radi kojih je i potaknuo stvaranje ove publikacije. Vjekoslav Surač je jedna od izuzetnih osoba, vjerojatno jedna od najplemenitijih i najznamenitijih zadana koje sam ja uspio poznati. A on je institucija ovoga grada. Ja sam to davno prepoznao i uspio sam ga nagovoriti da napravimo tu njegovu autobiografiju koja je stvari jedan mali dio njegovog vrlo plodnog života, vrlo zanimljivog, jer je on univerzalac, mi smo ko autori. A knjigu je oplemenio svojim krasnim tehničkom obradom profesor Nebojša Gunjević, a korekturu knjige i jedan prekrasan pogovor napisala je najpoznatija zadarska novinarka i Davorka Mesić. Glavni lik novo objavljene knjige se prisjetio mlađih dana, kao i brojnih izazova s kojima se susreo pri počecima svoje fotografske karijere. Ja sam prvi zanat počeo što za kovača, pa je došao drugi svjetski rat, pa sam prekinio, onda sam išao za mlinara, igrom slučaj, jer je moj rođak oženio čerku od tad poznatoga Rizmunda u Smilčiću i onda sam ja došao k njih u familiji, onda sam bio brašnar, bilo mi je puno ljepše biti bijelo od brašna nego crno od ugljena. I onda sam, bio je tamo moj šef koji je isto ženio čerku od pokojnoga Rizmonde i rekao je: mali, ako ja otvorim radnju u Zadru, bit ćeš moj šegrt. I tako se to desilo. Kad pogledate od čega, kako smo mi počeli raditi do danas, to je stvarno, koja je nova tehnologija, to čovjek ne može zamisliti. Mi smo čak dokumente slikali na rengen filmovima.
A možete misliti koliko su rengen filmali kod kontraste tamo, nema međutonova. Jedna jedan lajka film smo slikali po četvoricu. Nije bilo materijala tad iza drugog svjetskog rata. I onda bi išli kroz grad, ovi, ne mi, nego koji su stigli slikati, jer trebaš slikati. Kaže, ne treba, ma dođi slikati se, jer nam fali jedan, moraju biti četiri na snimku od 24-36 mm. Mi smo morali prije skuvati razvijač. Ja po ukusu se zna koja je kemikalija, nisam ono vidjeti, samo na jezik. I onda sam to znao. A sad sve je pakirano. Osim fotografije, veliku ljubav gaji prema lovu, radi kojeg je i posjetio neke veoma daleke krajeve. 56. sam položio lovački ispit, uvijek sam u istom društvu, u par drugih društva ako počasni. Bio sam u Keniji, u safariju. Premda su ga mnogi prijatelji i suradnici na to savjetovali, Vjeko nikad nije napravio izložbu vlastitih umjetničkih fotografija. Ja sam rekao, ma ja nisam umjetnički fotograf, ja sam samo zanatlija. Ja sam se tog zanata držao, jer ja sam iz sela otišao ko siromah i bojao sam se uvijek tog siromaštva. Nisam bio od bogate familije da bi mogao ići na umjetnost, a ova zanemariti. Tako da sam ja bavio čisto profesijom zanatom. Podsjetio je na brojne državnike i slavne ličnosti spomenute u knjizi, koje je susreo kroz svoju 70-ljeća dugu fotografsku karijeru. U samoj knjigi se spominje puno ti zadarski osoba se spominje puno, ima veseli primjera unutra, ima tužni primjera kao jedan pogreb ove tragedije Zoranić, jer je pogreb bio u Zadru poslije kad su došli ti mrtvi pomorci i tako. I to sam ja sve snima sam puno toga, dolaske predsjednika Jugoslavije i Hrvatske i tako. I ovi drugi koji su dolazili u Zadar. Ali sve to trajalo jedan dugi period, to su puste godine, jer ja sam ima radnju od 51. do danas, a to znači da je kroz Zadar prošlo, kad je on iz ruševina bio, jer ja sam učio od 45. zanat ovdje. Vjekoslav Surać, jedan od doajena zadarske fotografije, zadužio je građane grada Zadra svojim vrijednim dugotrajnim radom kroz koji je stvorio impozantnu vizualnu kroniku grada. Sigurni smo da će ta fotografska baština koristiti, ali i pobuđivati zanimanje kod budućih generacija. Nogometaši Hajduka će u mjesecu rujnu odigrati 5 službenih utakmica. Nakon 2 tjedna reprezentativne pauze, Bijeli će najprije gostovati u Gradskom vrtu protiv domaćina Osijeka u sklopu 8. kola prve Hrvatske nogometne lige. Susret se igra u subotu 9. rujna s početkom u 19 sati. U zadnjem kolu prvog kruga prve Hrvatske nogometne lige Bijeli 17. rujna na Poljudu u Jadranskom derbiju dočekuju momčad Rijeke. Početak dvoboja zakazan je za 17 sati. 3 dana kasnije momčad Joana Karilja protiv Oriolika u gostima igra utakmicu 16. finala Hrvatskog nogometnog kupa. Ogled je na rasporedu u 15:30. Do kraja mjeseca Hajdukovcima predstoje još 2 prvenstvene obveze i to obje na domaćem travnjaku. Najprije 24. rujna na Poljudu dolazi zaprešički Inter, a potom 6 dana kasnije momčad Lokomotive. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.